mi današnjim činom sklapanja vjerskog vjenčanja želimo ispromovirati brak i bračnu zajednicu. Želimo ispromovirati ono što je temelj zdravog društva, a to je porodica. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio nas je svojim životnim primjerom kazavši nam da je brak njegov životni put, pa ko odstupi od braka, odstupi od njegovog životnog puta. Božji poslanik alejhi selam svoj ovodunjalučki život mogao je okončati na seždi Bogu dragome, ali Božja volja i Božji emir je bio da je Resulullah preselio u naručju svoje supruge Hazreti Aiše. Pouka je to svima nama, da nam valja čuvati svoj brak i svoju bračnu zajednicu na način da sa svojim bračnim drugom činimo zajednički dobro, pozivamo na dobro i budemo u itaatu poslušnosti gospodaru nebesa i zemlje. Današnjim činom 60 novih bračnih parova svjedočit će i nastojaće živjeti život u skladu s vrijednostima koje čine jedno društvo i koje čine zdravo društvo u ovoj zajednici u kojoj mi živimo.